Dobar dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u novu epizodu emisije Priroda i društvo. Danas vas vodimo na nordijsko hodanje u Jastrebarsko, bili smo na bici kod Samobora, posjetili Pokupsko gdje su se uz rijeku Kupu sadila drveća, u Oroslavi smo naučili kako se dresiraju psi, a otkrivamo vam i novost u zaprešičkim školama i vrtićima gdje će se postaviti senzori za praćenje kvalitete zraka. Upoznajemo vas s krumpirom od kojeg smo napravili krumpirove pole. Jeste li znali da se hodanjem luči hormon sreće? Do dobrog raspoloženja možete doći svaki vikend u centru grada Jastrebarsko uz pomoć nordijskog hodanja. Ideja i cilj je promocija hodanja kao iznimno zdravog i učinkovitog oblika tjelesne aktivnosti, a ujedno i stvaranje zdravih životnih navika kako bi se preventivno štitilo zdravlje. U sklopu projekta Živjeti zdravo u Jastrebarskom je počela aktivnost hodanjem do zdravlja. Na taj se način građanima, ali i posjetiteljima iz okolnih mjesta i gradova omogućuje uključivanje u redovito i organizirano grupno hodanje u stručno vodstvo. Malo rekreacije, čovjek se giba doma puno, ali ovdje sve jedno drugačije, razgiba se čitavo tijelo, ne moraš niš misliti, sam hodati. To je najljepše. Donosi mi, ne znam, prvo iz zdravstvenih razloga, u druga vremena dok nije bilo korone, iz prijateljskih razloga, jer uvijek poslije hodanja se završi na kavi s prijateljicama, na tako nekakvom opuštanju. Više iz zdravstvenih razloga, a sad sam i u mirovini, pa onda imam puno više vremena, pa onda i potrošim vrijeme i jako se dobro osjećam i sad ako i ne hodam neki dan, to mi jako fali. Uz to sam krenula i na planinarenje, tako da je pokrenulo jedno drugo i baš se dobro onako osjećam i svima preporučujem da se uključe. A uključiti se možete jednostavno, dolaskom u Perivoj dvorca Erdodi svake subote u 10 sati. Od sredine trećeg mjeseca započinjemo preko tjedna, ponedjeljak, srijeda i petak, isto svaku večer nordijsko hodanje. Riječ je o hodanju pomoću specijalnih štapova koji se ne smiju sklapati, a mogu se kupiti u bilo kojoj sportskoj trgovini. Za one koji se pitaju zašto baš hodanje, treba naglasiti da je to jako važna, a ujedno i najpodcjenjenija tjelesna aktivnost. Nordijsko hodanje aktivira 90% tijela, posebno mišiće ruku, leđa i trbuha. I s time je bolje od običnog hodanja, zato što u kraćem roku aktiviramo više mišića i samim time brže vježbamo. Sada već vjerna hodačica na nordijski način, gospođa Nada nam je otkrila da na početku nije bilo lako. Bilo je teško krenuti zapravo, jer je to za nas sve onako bilo nepoznato i kad smo vidjeli nekoga da hoda sa štapovima, uvijek smo si razmišljali što ovi ljudi guraju te štapove. Onda kad smo krenuli, onda smo vidjeli koliko to ima zapravo svrhe, koliko je to dobro i koliko je to zapravo puno lakše sa štapovima nego bez štapova. Mi na svakom treningu 10-15 minuta odvojimo za to da radimo tehniku. Znači svaki put tehnika se radi i zapravo se brzo to uhoda, nije teško. Koliko je korisno za zdravlje, toliko je i ugodno, dodala je ova simpatična sugovornica, a s njom su se složile i njezine prijateljice koje su u nordijskom hodanju do sad skupile već puno staža. Mi smo već dugo šetači, u stvari hodači nordijski, pa sad kad je grupa, onda smo se uključili u našu penzionersku grupu da možemo hodati i s njima, ali mi hodamo inače, rekreativno baš nordijski. Evo sa gospođom Brankom, ona je naš voditelj. Od kad je počelo to nordijsko hodanje mimo ovog sa umirovljenicima, znači mi već hodamo jednu deseta godina. Da, znači idemo tri puta tjedno. Da. E, onda ja nisam koristila štapove jedno vrijeme jer sam imala operirala karpalne kanale, bla, bla, bla i tako. A sad sam se zbog umirovljenika, jer sam kao umirovljenik. Ali ja svaki dan sa jednom po ovom parku napravim 10 km, svaki dan, doduše bez štapova, jer mi je bez veze ono samo hoditi baš sa štapovima. Evo tako isto, smo povukli jedna drugu, treću i tako, to je to. Svojim sportsko-rekreacijskim projektima kroz godine Gradsko društvo za sport i rekreaciju Jastreb Extreme prepoznato je od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo kao nositelj ovog projekta za Zagrebačku županiju. To je udruga Društvo za sport i rekreaciju koji se bavi
promicanjem raznih sportskih aktivnosti u gradu Jastrebarskom. Tako kao što sam već rekla, provode nordijsko hodanje i vježbanje za treću životnu dob i organiziraju razne utrke i aktivnosti. Pridružiti im se može svatko. Za početak će biti dovoljna udobna obuća i malo dobre volje. Krenula je nacionalna akcija Za sadi drvo, ne budi panj. Najveća je to, najrasprostranjenija, najkreativnija i najmnogobrojnija kampanja sadnje stabala u cijeloj Hrvatskoj. Započela je kao građanska inicijativa 2019. godine kako bi se zasadilo što više stabala te ozelenjalo životne i radne sredine. Ovu su akciju naše kamere popratile u Pokupskom. Općina Pokupsko se i ove godine uključila u akciju Za sadi drvo, ne budi panj. Riječ je o nacionalnom projektu kolektivne sadnje stabala. Mislimo da treba posaditi što više zelenja, što više stabala, što više šuma, jer su nam šume život i uključujući se u ovu akciju sigurno pripomažemo i obnovi planete. Ova je akcija u Pokupskom koju je pokrenula udruga Kupa Rijeka života sufinancirana sredstvima Zagrebačke županije pod nazivom Čuvajmo šumske voćkarice. Najpoznatija je Oskoruša. To je voćkarica koja je slična breskvi. Datira je povijest još iz doba Marije Terezije koja je bila jako povezana s tom voćkaricom. Pomažemo uz taj projekt obnovi tih kruškarica koje su jako bitne za ptice. A ugodne su oko kad cvatu na proljeće. Tada ima 100 razloga zbog čega sam se prihvatio ovog posla. Općina je također u procesu čišćenja brojnih pritoka rijeke Kupe. Iz razloga jer je jako puno stabala i mogu reći i smeća, ali i stabala koja su se urušila. Sprječavaju dolazak ribe u mrijest i dolazak i odlazak vode kad su bujice, pa to otežava. U svakom slučaju otežava događaj kada bi Kupa trebala biti i brže funkcionirati, brže se spuštati ili brže se dizati, pa dolazi do poplava. Znači ta akcija ne predviđa kopanje, nego samo uređenje utoka, tih potoka u rijeku Kupu. Ona je zamišljena i tako da sve ono što je naplavina donijela, to je mulj, to je koji kakav drugi materijal, ali kažem ima i tu dosta i smeća, nažalost ljudi bacaju smeće u takve potoke, pa ćemo to sve skupo očistiti i na taj način omogućiti nesmetan tok ovog potoka. Upravo je rijeka Kupa sa svojim pritocima ono što najviše u ovaj kraj privlači znatiželjnike u potrazi za opuštanjem. Oni su sigurno jedan ures svega toga jer oni su uistinu raznoliki. Taj žubor potoka je uvijek iz djetinjstva se pamti, ali onima koji dođu jedan put pa to osluhnu ili koji posjete rijeku Kupu, sigurno da žele tu ostati. Evo, svjedoci smo da ljudi po prvi put dolaze ovdje i kažu kako je tu lijepo i odmah da žele kupiti nekakvu kućicu. Osobno to je sad popularno kupiti drvenu kućicu koju potres ne može ništa, pa onda ljudi, koliko sada znam, dosta pribjegavaju upravo gradnji takvih kućica, malih drevenih, pokupskih, autohtonih kućica. Sadnjom oskorušenih sadnica čuva se tradicija. Od njezinih se plodova, koji imaju dugi rok valjanosti, rade kolači, likeri i sokovi. U akciju su se uključili svi mještani. Evo što se radilo i na kojim lokacijama. Treba skopati jame za voćku, treba ju usaditi unutra, treba ju kasnije okolčiti, zavezati, na ljeto je treba obilaziti, zalijevati, a imamo još čime zalijevati, još hvala Bogu, vidite Kupa još uvijek teče. Cilj nam je bio da u biti uključimo što šire društvo na području općine Pokupsko, tako da je to jako dobro prihvaćeno, pa su se uključila i osnovna škola Pokupsko, gdje su djeca zasadila sadnice oko škole. Sadit će se oko crkvenih objekata, oko društvenih domova, oko rijeke. To je nekakva i tradicija u Pokupskom. Mi već imamo jedan projekt koji je vrlo razvijen, koji traje već preko 10 godina. Mi su ga organizirala Kupa Rijeka života.
To je projekt posadimo milijun stabala u Zreku Kupu, gdje se uključuju svi koji žive u Zreku Kupu uzvodno i izvodno. Te akcije se provodi, pa onda ova akcija sad koja je itekako dobro došla, koja je toliko dobro organizirana, da je treba ju prihvatiti jednostavno i treba se uključiti. Kad se male ruke slože, sve se može, pa tako i zeleno Pokupsko učiniti još zelenijim, jer prirodnog hlada, svježeg zraka i zavičajnih ljepota nikad dosta. U Zaprešić stiže 88 senzora za praćenje kvalitete zraka u zatvorenim prostorima. Novi će se senzori postaviti u sve učionice triju osnovnih škola te u sve sobe dječjih vrtića. Prvi u Hrvatskoj, grad Zaprešić će u svoje osnovne škole i vrtiće postaviti senzore za praćenje kvalitete zraka. Njima će se između ostalog prevenirati i širenje koronavirusa. Mi smo prije 3 godine krenuli u jedan pilot projekt uvođenja senzorike u jedan broj učionica u našim osnovnim školama, ne bili vidjeli u kojoj mjeri je kvaliteta zraka u prostorima u kojima se odvija odgojno-obrazovni proces dobra i na koji način možemo pospješiti kvalitetu toga zraka redovnim prozračivanjem. Od početka ovog projekta, reakcije nastavnika, učenika i svih onih koji su uključeni u odgojno-obrazovni proces bile su vrlo dobre. I odlučili smo se, ja mislim, kao prva jedinica lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj, zapravo sve prostorije u kojima se odvija nastava ili pedagoški rad u vrtićima opremiti takvim uređajima koji mjere, dakle, razinu vlage, temperaturu i ono što je najvažnije od svega, razinu CO2, koji dakako može utjecati na kognitivne sposobnosti učenika. I kada imate upozorenje zvučno ili svjetlosno da naprosto koncentracija CO2 u razredu nije adekvatna, to prozračivanje svakako može pomoći. Ako tome pridodamo i činjenicu da živimo u vrijeme pandemije i nastojimo maksimalno spriječiti daljnji prodor virusa u populaciju, onda svako ti uređaji imaju i svrhu prevencije i u tom smislu. Mi ćemo nova 88 uređaja postaviti u naše odgojno obrazovne ustanove. Realizacija projekta je 2 do 3 mjeseca, rekao bih, i procijenjena vrijednost je između 200 i 250 tisuća kuna. Dobro je što se u taj projekt uključio Zavod za javno zdravstvo, koji će i promovirati taj projekt i raditi na edukaciji nastavnika, odnosno pedagoških radnika u vrtićima. A možda je vrijedno i hvali vrijedno reći da je to inače projekt koji podržava i Svjetska zdravstvena organizacija. Iako nas su nažalost zadesile ove tegobe koje smo svi preživjeli i potres i nažalost i korona pandemija, ali naša djeca već dugo vremena u suradnji sa Crvenim križom i naša pedagoginja je pokrenula projekt Sigurne škole i vrtići, što nam je u potpori sa Erasmus projektom na nivou Europske unije. Djeca su već u zadnjih godinu dana uvježbavala kako se ponašati u slučaju potresa ili bilo koje druge nepogode. Ajmo reći, zahvaljujući tim aktivnostima koje smo prijavili onda na našu državnu platformu, dobili smo certifikat Siguran vrtić. To nije znači samo naljepnica, nego to znači i stečena znanja i vještine koje su djeca usvojila. Znanja i vještine. Pa evo, to su znanja da se znamo ponašati kako kada nastupi potres, kako se zaštititi, kako sačuvati svoje zdravlje i kako pomoći jedni drugima. Za realizaciju ovog projekta i postavljanje 88 novih uređaja biti će potrebno 2 do 3 mjeseca, a procijenjena vrijednost je 200 do 250 tisuća kuna. Udruga Oživljena povijest i Samoborski muzej organizirali su tradicionalnu bitku kod Samobora, koja je ove godine po 16. put održana u posebnim uvjetima. Građanima i posjetiteljima Samobora održavanje ove manifestacije bila je prilika da iskoriste lijep dan i boravak na otvorenom. Brojni građani iskoristili su lijepo vrijeme za posjet Samoboru.
Kulturno-turistička manifestacija Bitka kod Samobora održana je 16. put, a ove godine u skladu sa svim epidemiološkim mjerama. Program je totalno drugačiji nego na prijašnjih 15 bitaka koje su se održale do sada. Nažalost, nismo na livadi Vugrinšća gdje smo bili prije. Isto tako nismo toliko brojni, svedeni smo po epidemiološkim mjerama. No, program se svejedno držao, bilo je okupljanje na trgu, nakon toga predstava cirkuske udruge, plesna udruga je izvela srednjovjekovne plesove i upravo sad možemo čuti najavu same bitke. Bitka se je dogodila 1441. na području Samobora, zapravo ne ovdje u centru, nego dolje prema Zaprešiću i prema Svetoj Nedjelji. Sukobile su se vojske Ugarske kraljice Elizabete i Poljskog kraljevića Vladislava. Pobjedila je Elizabetina vojska i došlo je do nekog status quo u ratovanju. Oni su izjednačili se. Kraljević je priznao vlast kraljice Elizabete, dogodio se još nekakav sporazum, no nažalost poginućem Vladislava na Varni nije do toga došlo. Ništa. Kraljica je među vremenu umrla i nastavio je vladati njen sin. Posjetitelji su na jednom mjestu mogli vidjeti dio borbe između vojske i vitezova, različite kostime, uz prigodan glazbeni program kojim smo se vratili u 1441. godinu. Evo, ovo je samo jedan još od dokaza da je Samobor grad povijesti, kulture, turizma. Upravo to ova današnja bitka nam i govori o tome. Znači, građani grada Samobora mogu biti ponosni na tu tradiciju, a mi kao gradska uprava na ljude koji te programe sprovode. Unatoč brojnim epidemiološkim ograničenjima, udruga Oživljena povijest Samobor i Samoborski muzej privukli su veliki broj posjetitelja kako bi nastavili s ovom lijepom tradicijom grada. Prekrasna je to slika, vidimo da su ipak građani ne zadržavaju se predugo, dakle svi se zapravo malo pogledaju, idu dalje, šeću, koriste priliku za ovaj sunčan dan da budu na svježem zraku, što je na kraju krajeva i preporuka. Organizatori i posjetitelji vjeruju da će sljedeće izdanje manifestacije biti u punom sjaju i na već dobro poznatoj lokaciji Livadi Vugrinšćak. Udruga uzgajivača radnih pasa Croatia obučava radne pse za vojsku, policiju, zaštitarske tvrtke i spasilačke službe, a ponajviše za američke aerodrome. Trenutno u svijetu radi oko 300 pasa koji su svoju obuku prošli u ovoj udruzi, a iako pomažu u važnim situacijama, za ove pse cijelo vrijeme riječ je o igri. Udruga uzgajivača radnih pasa Croatia jedna je od rijetkih koja se bavi ovom vrstom posla, a osnovana je 2004. godine. Pod svojim krovom okuplja uzgajivače pasa koji se ponajprije koriste kao radni psi u vojsci, policiji, zaštitarskim tvrtkama i spasilačkim službama u Hrvatskoj i svijetu. Prvenstveno se radi o psima za pretragu, odnosno za traženje droga, eksploziva, novca i cigareta u carini, nešto rijeđe za traženje ljudi u ruševinama i sl. Trenutno u svijetu radi oko 300 pasa koji su svoju obuku prošli u ovoj udruzi. Svoj rad započeli su s belgijskim i njemačkim ovčarima, ali trenutno najviše rade s njemačkim kratkodlakim ptičarima. U zadnje dvije godine najviše radimo pse za aerodrome u Americi, pa smo zbog toga trenutno 95% naših pasa su njemački kratkodlaki ptičari. Ponajprije zbog toga jer kada čovjek na aerodromu vidi jednog službenog psa sa oprsnicom policija ili vojska i kada je to belgijski ili njemački ovčar, vrlo često ljudi su strašljivi prema takvim psima, izmiču se i slično, misle da će ih ugristi takav pas, pa smo onda mi počeli obučavati ptičare koji se u pravilu ljudi nemaju nekakav strah prema njima, već se sa njima igraju, zabavljaju, djeca se sa njima igraju po aerodromima. Međutim, dok se vi s njim igrate, on će vas tom prilikom prenjušiti, pretražiti vašu prtljagu i ako imate nešto će to i naći. Ovakvih uzgajivača u Hrvatskoj ima svega nekoliko,
a Željko kao bivši vodič službenog policijskog psa u MUP-u pomaže i vlasnicima pasa u dresuri kućnih ljubimaca. Evo ovdje iza mene vidite jednog psa koji je civilan pas, znači ljudi koji imaju svoje kućne ljubimce, drže, mogu doći ovdje u našu udrugu u Oroslavju, mogu naučiti svojeg psa kako da sjedne, kako da legne, kako da taj pas bude normalan, da može s njim otići na kavu i da se ponaša normalno u obitelji. Ipak za ovaj posao pas ne mora biti čistokrvan. Najvažnije je da životinja dobro reagira u gužvama i fokusirana je na traženje predmeta. Taj posao se može obučiti svaki pas koji želi tražiti predmet, koji nema nekakvog straha prema ljudima, prema okolini, prema stepenicama, prema pokretnim stepenicama, prtljazi, automobilima. Zato i mi svaki dan te pse vodimo u grad, vodimo ih u neki shopping centar, u lift. Znači, taj pas u svakoj toj situaciji, u masi ljudi, se mora koncentrirati i tražiti onu svoju igračku i svoj predmet i to je osnovna predispozicija da to bude službeni pas. Prema tome, to može biti običan mješanac koji dobro radi taj posao. Ako on nađe to što smo mu mi sakrili, on može biti službeni pas. Radni psi obučavani su za posebne situacije, no Željko naglašava kako je za njih cijelo vrijeme riječ o igri. Ljudi su, znači, u zabludi, pas za droge, ne jede drogu, ne traži drogu, nije ovisnik, pa za eksploziv, ne jede eksploziv. Znači, on cijelo vrijeme traži svoju igračku, to ćemo vam kasnije pokazati na našoj jednoj praktičnoj vježbi. Znači, u nekakvoj prostoriji, u vozilu, u koferima, u šumi, pas mora pronaći tu svoju igračku uz koju se sakriva onda ili droga, eksploziv, cigareta ili nešto što želite da nađe i pas tu igračku zapamti po mirisu. Najteži test polaže se za američke aerodrome i njihovu vojsku. Radni pas može otići u službu s najmanje 9 mjeseci, a nakon polaganja testa moraju proći i strog liječnički pregled. Ipak, ovom obukom spaja se ono najbolje. Ljubav pasa prema igri i pomaganje drugima. Krumpir je porijeklom iz Južne Amerike i nakon otkrića Amerike ova biljka osvojila je svijet. U kulinarici je često jelo. Najčešće se jede kuhani, prženi, restani ili krumpir salata, a savršen je prilog mesnim jelima, jelima od peradi i ribe. Krumpir je jednogodišnja biljka s cvjetovima bijele do ljubičaste boje i plodom zelene boje. Svi zeleni dijelovi biljke su otrovni. Krumpir u Europu stiže preko Španjolske, polovicom 16. stoljeća kao ukrasna biljka. Jestivost gomolja slučajno je otkrivena, a danas ima oko 1500 sorti krumpira. S obzirom da više od 20% škroba u gomolju nije jestivo, krumpir se prije konzumiranja mora termički obraditi, jer tijekom toga postupka dolazi do konverzije škroba u šećer. Sam naziv dolazi iz njemačke riječi i u doslovnom prijevodu znači zemljana kruška. Pretpostavlja se da su njemački doseljenici donijeli krumpir sa sobom u Slavoniju, pa ga tako uveli na naša područja. U našem vremenu krumpir je na lošem glasu kao nezdrava namirnica i bezvrijedno povrće koje ne sadrži vitamine. Tomu valja stati na kraj, jer istina je da je krumpir korisni dar prirode. Zaboravljamo da je ova skromna namirnica igrala važnu ulogu u povijesti čovječanstva. Mnogo puta spašavala je ljude od gladi tokom rata ili u područjima loših klimatskih uvjeta. Krumpir je dobar za zdravlje pod uvjetom da ga ne konzumirate u prženom obliku, dakle pomfrit je izrazito nezdrav. Inače je krumpir jedna od najhranjivijih biljaka u svijetu, ima manje kalorija od kruha, riže i tjestenine, a sadrži više kalija nego banana. Krumpir se ne koristi samo kao hrana, nego i kao lijek. Nekoliko primjera primjene krumpira u svrhe liječenja jesu da se oblozi od kuhanog krumpira koriste kod reume, gihta, ozeblina, a umivanje sa sokom od krumpira liječi akne, ekcem i mrlje na licu. Mi smo krumpir ovog puta iskoristili da bismo napravili krumpirove pole.
Bilo je ovo sve za danas. Nadamo se da ste uživali. Gledajte nas ponovno za 2 tjedna, a do tada lijep pozdrav!